Kada govorimo o razvoju društvenog poduzetništva, moramo se vratiti nekoliko stoljeća unatrag. Dakle, tamo krajem 18. početkom 19. stoljeća, kao odgovor na probleme koji su postojali u tadašnjem gospodarskom sustavu, po prvi put se javljaju neke organizacije društvene ekonomije, odnosno pokreću se javljati različite inicijative koje za cilj imaju smanjiti siromaštvo. Tako u Francuskoj i Italiji svjedočimo pojavi radničkih proizvodnih zadruga, a u Velikoj Britaniji pojavi prvih funkcionalnih zadruga i organizacija samopomoći. Nekako veliku prekretnicu u razvoju društvenog poduzetništva označilo je osnivanje prve potrošačke zadruge u svijetu, Rochdale Society, 1844. godine, čiji su članovi zapravo bili osnaženi i motivirani nekako djelovanjem Roberta Owena, britanskog reformista, socijalista i pionira zadrugarstva. I pojava te potrošačke zadruge zapravo je osigurala zadrugama nekako vodeću ulogu u razvoju ne samo društvene ekonomije u 19. stoljeću, a dan danas zadruge jesu jedan od najstarijih i najraširenijih oblika društvenih poduzeća. U 20. stoljeću u zemljama središnje i istočne Europe, dakle one zemlje koje su bile jako usko povezane sa Sovjetskim savezom i centraliziranom ekonomijom, gdje je država zapravo provodila jedina ekonomske aktivnosti, nije bilo zapravo dovoljno prostora razvoju vizionara i društvenih poduzetnika, no ipak u to vrijeme javljaju se različite društveno-poduzetničke inicijative, osnivaju se prve zadruge, uzajamna društva i udruženja građana, gdje većina njih je bila zapravo nekako motivirana i inspirirana različitim radikalnim anarhističkim idejama, odnosno filozofijama toga vremena. Ali pravi procvat nekako društvena ekonomija i društveno poduzetništvo doživljavaju u 80. godinama prošlog stoljeća, i to prvenstveno jakim razvojem socijalnih zadruga, odnosno zadruga u Italiji, razvojem modela radne integracije u Velikoj Britaniji, Francuskoj i Španjolskoj, te dakle institucionalnom podrškom Evropske unije. Svjetska ekonomija, dakle u formi koja egzistira danas, mislim da smo svi svjedoci toga, pokazala se zapravo dosta neodrživom. Nekako vrijednosti koje se zagovaraju u tom nekakvom ekonomsko-gospodarskom setu temelje se na stvaranju potreba, pohlepi, suparništvu, sebičnosti, gdje zapravo kao posljedicu možemo vidjeti različite društvene promjene u kontekstu ovisnosti, depresije ili agresije. Dakle, danas poduzeća prvenstveno nekako djeluju s ciljem maksimizacije profita za vlasnike i investitore, gdje u većini slučajeva u potpunosti zanemaruju svoju ulogu u kreiranju društvene dobrobiti. I dakle, tu smo svjedoci opet različitih kompleksnih gospodarskih, socijalnih, društvenih, kulturoloških, okolišnih problema koji uzrokuju, ja bih rekao, dosta snažnu političku, društvenu, a onda i ekonomsku nestabilnost cijeloga svijeta. 2019. godine Svjetski gospodarski forum identificirao je neke ključne izazove i rizike današnjice, dakle, ono što sam u uvodnom dakle, videu rekao, nekako svi ti neuspjesi oko ublažavanja klimatskih promjena, globalnog upravljanja, nezaposlenosti i te nekakve duboke društvene nestabilnosti karakteriziraju današnje stanje i zapravo stanje, ekonomsko-gospodarsko stanje koje zahtjeva određene promjene. Društveno poduzetništvo dakle javlja se posljednjih 30 godina kao konkretan odgovor i to na način da zapravo predstavlja poduzetništvo, odnosno ekonomiju, koja kroz dakle, tri osnovna stupa, ekonomske, okolišne i društvene ciljeve poslovanja, dakle, poslovne modele koji se baziraju na tri čvrsta stupa poslovanja, pokušava zapravo odgovoriti na različite probleme ili izazove u lokalnim zajednicama u kojima djeluje, odnosno želi napraviti zaokrete ili promjene za dobrobit te lokalne zajednice.
Načela po kojima društvena poduzeća dakle djeluju već nekoliko stoljeća ostala su nepromijenjena, dakle to je nekakva kontinuirana odgovornost organizacije prema zajednici, demokratski procesi odlučivanja unutar organizacija, osnaživanje zajednice za postizanje samoodrživosti, naročito poštivanje ljudskih prava, radničkih prava. I društveno poduzetništvo posljednjih godina u Europi je zapravo sve veći interes različitih dionika. Govorimo prvenstveno o velikom interesu donosioca odluka, dakle Europskoj komisiji i različitim tijelima Europske komisije i Europskog parlamenta. Dakle, europske politike nekako naglašavaju važnost razvoja društvenog poduzetništva upravo s ciljem rješavanja problema ili izazovima s kojima se današnje društvo susreće. I kada govorimo o nekakvim brojkama, dakle, najrecentniji podaci mapiranja društvenog poduzetničkog sektora u Europi pokazuju da trenutno u preko 2 miliona organizacija radi više od 15 miliona ljudi, dakle što čini negdje 7-8% ukupno radne populacije Europske unije. Dakle, ne možemo govoriti o nekakvom malom sektoru novih ekonomskih praksi, već zapravo o sektoru održivih poduzetničkih modela koji se sve brže i brže razvija. Tako da se i u Hrvatskoj društveno poduzetništvo negdje smatra potencijalnim modelom za rješavanje mnogih društveno-ekonomskih problema i potreba, iako je još uvijek u vrlo ranoj fazi razvoja.